Zadovoljstvo mi je ponovno u našoj sredini vidjeti i pozdraviti Diona Drena Belju, jednog od najpotentnijih nogometaša u Hrvatskoj. Nije to samo moje subjektivno viđenje i ocjena. Dione, odlična sezona na posudbi u Puli, u momčad Istre, i pokazalo se da je za sve to bila najbolja odluka. Pa tako je, prije svega. Pozdravite bi Miha, hvala na lijepim riječima i složio bi se da je sezona u Istri bila uspješna, dobro odrađena za mene, pokazao se kao dobar potez, s time sam iznimno zadovoljan i drago mi je da sam ponovno ovdje, stvarno lijepo sam prihvaćen, lijepo su me dečki ponovno prihvatili i nastavljamo dalje. Vratio si se u Osijek, logičan slijed i okolnosti, ali u onako ipak drugčijim uvjetima za tebe, gdje si pokazao da si među najboljim napadačima Hrvatske lige i svjestan si da se sada od Diona puno, puno očekuje u bijelo-plavom dresu u novoj natjecateljskoj godini, u dresu Osijek. Pa dobro, da, ušao sam maltene kao junior, vraćam se kao polu isprofiliran igrač, ajmo reći, sa 15 gola u prvi HNL, tako da sigurno da su velika očekivanja, svjestan sam toga i nadam se da ću se moći nositi s tim, i u stvari sam siguran da hoću i vjerujem u sebe i u svoje mogućnosti i sposobnosti, tako da nema straha. Vratio si se u jako dobro poznatu sredinu, što reći, evo, nakon ovih dosadašnjih treninga, od starta priprema, kako se osjećaš? Pa dobro, od starta priprema vidi se da Osijek cilja na najviše. Da, to mi je drago, volim, želim igrati u klubu sa najvećim ambicijama, drago mi je zbog toga da sam u Osijeku i osjećam se izvrsno, osjećam se dobro, nisam imao nešto puno odmora da kažem, ali nije mi žao zbog toga, jednostavno ne želim za tim, želim samo napredovati, gledati da se što više unaprijedim kao igrač, kao osoba. Biće vremena za odmor. Ono što smo također primijetili i što nam je drago, pravi centar, pravi napadač, ima devetku sada na svojim leđima. Novi broj. Pa da, novi broj. Mislim da čak nikad u karijeri nisam nosio devetku. Dobro, drugačije sam pozicije igrao, tako da ne znam, osobno broj mi ne znači puno, ali svjestan sam da se očekuje od mene da uzmem devetku i smatram da uzimanje nekog drugog broja da bi bio samo alibi. Tako da to nisam tražio i jednostavno sam preuzeo devetku i to je to. Broj ne znači puno, ali broj golova, broj asistencija, općenito kada govorimo o učinku, to je već neka druga priča. Rekli smo, prošla sezona sjajna u tom pogledu, ali za tebe i obvezujuća. Pa da, samom prošlom sezonom ljestvica je visoko podignuta i naravno da ove sezone želim prebaciti. Tako da bit će teško, ali svjestan sam svojih sposobnosti i mislim da će to biti moguće. Pogotovo u ekipi kao što je NK Osijek, gdje igram sa dužno postojanje kvalitetnim igračima, tako da trebao bi imati više prilika i svega i sve na meni. Nenad je rekao da nema problem s tim da mu posuđeni igrač igra protiv bijeloplavih i da pokaže ono najbolje što zna. Kakav ti je bio osjećaj kada je Osijek bio s druge strane terena? Pa dobro, prvo slažem se s tim apsolutno što šef Bjelica dopušta posuđenim igračima da igraju, a kakav je bio osjećaj? Iskreno, ne znam, čudan, pogotovo na gradskom vrtu kad smo igrali nekako onako čudna atmosfera u meni, onako, kad igraš protiv igrača kojih svi znaš, onako, trenirao si s njima ono godinu, dvije, tako da drugačije i bilo je teško, naravno, iako smo čak ok rezultate imali protiv Osijeka ove sezone, ali sigurno je jedan od težih protivnika protiv kojeg smo igrao. O sazrijevanju tvom, prije svega igračkom na terenu, svjedoči i činjenica da si preuzeo odgovornost izvođenja kaznenih udaraca kao jedan od najmlađih u momčadi, bez obzira kojoj, znači, apsolutno si pun samopouzdanja. Pa dobro, da, nekako kroz cijeli život i u Cibali kad sam igrao, bio sam kapetan i sve, izvodio sam uvijek kaznene udarce, tako da nije mi nekako to bio problem preuzeti u Istri, samim tim ono što sam bio najbolji strelac ekipe, nekako sama odgovornost je
pala na mene bez nekog, ajmo reći, odabira ili ne znam kako da kažem. Tako da samim nekim logičnim slijedom je to slijedilo i mislim da sam dobar u tome i da to mogu pokazati Osijeku. Postavit ću ti jedno pitanje kao navijač Osijeka u ovoj situaciji, jer znam što bi te i oni pitali, je uopće upitno. Želiš li posebno motiviran sljedeću sezonu odraditi baš u Osijeku, unatoč svim ovim pričama mogućeg transfera, jer logično je da se veliki klubovi zanimaju za igrača koji ima 20 golova, 20 godina i takav potencijal? Pa želim. Svjestan sam da ima puno interesa i svega, ali jednostavno nigdje ne žurim i smatram da ima još prostora da se razvijem kao igrač, da to mogu napraviti u Osijeku, da mogu još više napraviti još jednu odličnu sezonu, onda ćemo poslije vidjeti. Zapravo ti najmanje pričaš o tom zanimanju, bez obzira s koje strane dolazi. Baš vidimo da si apsolutno fokusiran na ono što ovdje odrađuješ u Svetom Martinu na pripremama i na ono što te čeka u dresu bijelo-plavi. Pa evo, drago mi je da tako mislite i da tako izgleda. Mogu reći da u jednu ruku je to istina, ali u drugu onak imam roditelje, to jest oca i tetka koji vode brigu o tome, tako da o tome ne moram previše razmišljati, samim tim i oni ukazuju na to, tako da i ne razmišljam i ne vodim nekako brigu o tome i jednostavno sam tu da radim, napredujem i to je to. Evo, na kraju ovog našeg razgovora ću te pitati za poruku koju bi ti uputio najvjernijim navijačima Osijeka, kohorti, svima ostalima koji su uvijek vjerni i uvijek na tribinama. Pa, možda da budu strpljivi jer najbolje tek dolazi. Želim ti zahvaliti na ovom razgovoru, na vremenu koje si nam odvojio, a i morao si, da budemo iskreni. I evo, sve najbolje uoči onog službenog početka sezone, a i to će brzo. Pa evo, Miha, hvala na lijepim riječima i lijepim željama. Meni isto bilo jako drago na ovom ugodnom razgovoru i... Jel moram što reći?